muslimansko-hrvatski građanski rat u srednjoj Bosni, vojna povijest 92. do 94. i molim vas, kupite ovu knjigu ovdje, mislim da je treba kupiti 10.000 komada i dijeliti je svakome, svakome tko bude. I sad ću ja pročitati dijelove istoga, recimo. Schroeder tvrdi da je još vrlo rano, u jesen 92. godine, muslimansko vodstvo u Sarajevu donijelo strategijsku odluku o pokretanju rata protiv Hrvata. Zato što su oni bili slabi od Srba. Mi smo to znali. Mi ovdje nismo bili toliko bedasti. Znali smo da pripremaju, da su odlučili napast Hrvate, jer bi se inače raspala bi im se vojska, da protiv Srba nisu poduzeli ni jednu relevantnu akciju, a nešto što su poduzeli su doživjeli katastrofu, jer su Srbi imali toliko špijuna u njihovim redovima da su znali kud će im vojnik proći, a ne nešto drugo, i onda su rekli idemo na Hrvate. Na Hrvate. To ne piše Praljak, to Praljak govori, ali to se baš njega i ne sluša, jer on će biti. Osim toga, cilj je bio preseliti muslimanske izbjeglice iz istočne Bosne i Posavine u Lašlansku dolinu i preuzeti kontrolu nad tvornicama za proizvodnju oružja u Busovači, Vitezu i Novom Travniku koji su bili u rukama Hrvata. I general Sefer Halilović, prvi načelnik glavnog stožera armije Bosne i Hercegovine, u svojoj knjigi Lukava strategija, pisao istoj politici. Glavni je cilj te strategije bio osvojiti vojno-proizvodna postrojenja Goraždu, Konjicu, Gugojnu i Novom Travniku. Posljednje tri tvornice bile su u rukama HVO. Mi smo izgubili tvornicu i u Konjicu koju smo mi i osvojili imali. Cijela se priča poslije nastavila velikom ofanzivom 93. godine, Neretva 93. gdje je cilj bio izići na more. Doće to na svoje. Da su tada uspjeli proći cijelu tu priču, bili bi u Pločama i uzeli bi do Neuma, a ostatak bi dali Srbima i dogovorili se o državi koju bi oni onda podijelili. Pritom, da smo izgubili Uskoplje gdje sam ja otišao, tada kad sam došao gdje sam smatrao da je strategijski najvažnije, pao bi, Rama bi pala i naše bi crte bile ispod Tomislavgrada, Posušja i Širokog Brijega. Ali ne Mostar, padom cijelog tog dijela, tu gore sa Vrdi, mi više lijevu, desnu obalu Neretve ne bi zadržali. I ostvario bi se onaj plan koji je Izetbegović nudio Franji Tuđmanu, Zapadna Hercegovina, što u prijevodu glasi Tomislavgrad, Posušje, Široki Brijeg, Čitluk, Ljubuški, Grude. Ne i Livno. Nisu bili dovoljno jaki, pa je to naprosto onda propalo. Nisu bili dovoljno jaki, nisu bili dovoljno jaki.